da napomenemo za one koji možda ne znaju da u našoj crkvi, u tajni nad tajnama, u svetoj liturgiji, kroz sveto priječešće sa živim Bogom, mogu da se sjedine samo oni koji su kršteni u ime Svete Trojice. Dakle, nekršteni ne mogu da primaju svete tajne. Tu podrazumijevamo i nekrštenu djecu. A oni koji su kršteni, braćo i sestre, jer danas su mnogi kršteni, ali nenaučeni, neuvedeni u tajnu vjere i u tajnu liturgije, treba da znaju, to jest da vjeruju, da u svetom pričešću primamo samoga Boga u sebi, samo njegovo tijelo i samo njegovu krv na svetotajinski način, tako je tajanstveno, mistično. Nemojte to čulima da pratite. To naša čula fizička ne mogu da uhvate. Ovo što ovdje vidimo, to je samo simbol onoga u šta treba tvrdo da vjerujem. Dakle, svi koji pristupaju, treba da vjeruju, da primaju silu, da primaju čaši spasenja istog onog pred kim demoni kleče, istog onog koji vjetrove zaustavlja, koga more sluša, koji iscjeljuje svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Dakle, ovo nije samo uspomena, braće i sestre, ovo je realnost. Onaj koji u one dane iscijelio bjesomučnog gadarinca, on, ali baš on, je danas ovdje sa nama. Dakle, vrlo važno je da u to vjerujemo. Ako u to vjerujemo, onda ćemo mi da postimo dobro, onda ćemo i da se molimo kako valja, onda ćemo i da živimo kako Bog zapovijeda. Jer prava vjera, ona je neraskidiva od života. Ako smo povjerovali na taj način, ne možemo živjeti kao skotovi. To je nemoguće. A ako živimo kao skotovi, to znači da mi nismo povjerovali. Zato, potrudite se. To je, braći i sese, kanon pred sveto pričešće. Da li mi zaista vjerujemo? Da li smo mi na pitanje ko je ovaj čuli odgovor i da li smo povjerovali u njega? Ako jesmo, da li mi vjerujemo da je on zaista ovdje sa nama? U ovom hramu, u ovom gradu. Ako ne vjerujemo, braćo i sestre, nemojmo da se pričešćujemo. Ko ne razlikuje tijela i krvi Gospodnje, on sebi sud jede i pije. Jer da bi ovo pričešće, braćo i sestre, nama bilo ponuđeno, Bog je trebao da postane čovjek, da postrada, da umre, da vaskrsne, da se vaznese, Duha Svetoga da pošalje na svete apostole, a oni kroz krv, kroz muku, kroz umiranje, kroz stradanje, do naših dana, do obave našeg vremena da donesu tu blagu vijest, da bismo mi prosto posumnjali ili ne vjerovali i time porekli i u laž ugurali suštu istinu. Takav čovjek ne može da primi u sebe silu blagodati. On sebi, po riječima svetih otaca, sud sebi jede i pije. Zato oni koji vjeruju, neka priđu. Oni koji ne vjeruju, neka ne prilaze. Makar oni postili, dubili na glavi, pravili salto naprijed, nazad, sve izgovarajući molitve, to ništa ne vrijedi, ništa ne važi. Ovdje se traži vjera. Vjeruješ li ti u mene ili ne vjeruješ? Ako ne vjeruješ, zadrži tu poziciju, ali ni korak naprijed. Jer postoji mogućnost da ćeš povjerovati. Ako se sa sumnjom budeš pričaštivao, propašćeš.
Zato, braćo i sestre, čujmo molitvu pred sveto pričašće i sa strahom Božim pristupimo čaši spasenja da primimo silu u sebe, da primimo život istinu i put da nađemo. Ovo je put, nema drugoga puta. Ovo je put koji vodi u život vječni. Bez obzira što je malo oni koji njime idu, ali drugoga niti ima, niti će biti. Jedan putir bit će ovdje, a drugi bit će tamo, kod ove desne stasilije. Budite strpljivi, oprezni, bez gužve, bez gulanja oko putira, da sa strahom Božim udostojimo se primanja svetih darova, da nam ovaj dan osvane kao onaj vječni dan, da primimo istinsku radost u sebe i da budemo istinski blaženi, imajući izvor blaženstva u nama samima, kroz primanje svetih tajni tijela i krvi Gospoda i Boga i spasa našeg Isusa Hrista.